Dobar večer, gledate Dnevnik N1. Ja sam Ilija Jandrić, ovo je Vijest dana. Kreće postupak protiv prvog potpredsjednika vlade Tomislava Karamarka. Povjerenstvo utvrđuje je li u sukobu interesa zbog poslovnog odnosa tvrtke njegove supruge Ane i konzultanta MOL-a Josipa Petrovića. Evo što još donosimo u Dnevniku. Konačno osiguran kvorum u Saboru. Nakon 4 tjedna vladajući se ekipirali i glasovali o zakonima, ukinuli ured bivšem predsjedniku Mesiću. Europska komisija donijela 5 novih preporuka za hrvatsko gospodarstvo. Premijer i ministri zadovoljni s pohvalama za najavljene reforme. Novi problemi u zdravstvu. Javnost šokirana ukidanjem invalidnina djeci s Downovim sindromom. Vlast tvrdi, kriva je bivša vlast. Hoće li se u Hrvatskoj kažnjavati oni koji pomognu strancima? Dobrom namjerom do 3000 eura kazne. Težak dan za prvog potpredsjednika vlade Tomislava Karamarka. Oporba je u Saboru pokrenula postupak njegovog opoziva zbog takozvane afere konzultantica, a Povjerenstvo za sprečavanje sukoba interesa pokrenulo istragu. Karamarko i dalje u poslovnom odnosu svoje supruge i lobista MOL-a ne vidi ništa sporno. Aferu pak ocjenjuje kao hajku na svoju obitelj. Tomislav Karamarko i dalje odlučno tvrdi da nije u sukobu interesa, iako je tvrtka njegove supruge radila za tvrtku MOL-ovog lobista. Ja u sukobu interesa nisam, po čemu bih bio, dakle ja to sad mogu reći, ali čak ni to ne želim. Ne želim vršiti pritisak, dakle, ni na to povjerenstvo koji neki pokušavaju, kao jučer recimo GONG, nego jednostavno ajmo pričekati. Ajmo pričekati pa ćemo to sve lijepo iskomentirati. Jel? Šta se događa, šta se dogodilo i zašto se dogodilo. A što se dogodilo utvrđivat će Povjerenstvo za sukob interesa, koje je donijelo odluku da se pokreće postupak. Radi utvrđivanja je li dužnosnik Tomislav Karamarko, prvi potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske, u sukobu interesa u smislu članka 2 Zakona o sprečavanju sukoba interesa zbog poslovnog odnosa između trgovačkog društva Dreamia d.o.o. u kojem udjele u vlasništvu ima Ana Karamarko, supruga dužnosnika, i trgovačkog društva Peritus Savjetovanje d.o. u vlasništvu Josipa Petrovića. Za vođu oporbe, koja pokreće postupak za opoziv Karamarka sa mjesta potpredsjednika vlade, sve je jasno. Nema se tu što istraživati, mislim, to sve jasno. To je sve jasno što se događalo. Ne može se nitko kasnije praviti naivan, pa onda reći da će se izuzeti od donošenja određenih odluka. Mislim, šta će biti u stranci? Pa će se i u stranci izuzeti kao predsjednik stranke. To je naprosto jedno neodrživo stanje, jedna sramota koja bi u svakoj državi, za koju ja smatram da nam mogu biti nekakav uzor još uvijek, već davno završilo ostavkom i naprosto krajem. Odstupiti, zato što to traži tko? Tko traži da odstupim? Notorni gubitnik Milanović, koji u ove 4 godine upropastio državu. Karamarku očito vjeruje premijer Orešković. Ja sam već dao izjavu u vezi prvog potpredsjednika, da im znao ni ništa učinio u vezi zlo prema Republike Hrvatske i tu ću stati na tome. A kad je riječ o glasovima za opoziv, Milanović može računati na svoju koaliciju i još ponekog zastupnika. Smatram da bilo koji državni dužnosti koji se nađu u sukobu interesa, danas je to gospodin Karamarko, treba je kao prvo sam dati ostavku. U slučaju toga da mu se izglasa nepovjerenje, ja bi osobno glasao da mu se izglasa nepovjerenje. Čačić se opozivu Karamarka neće izjasniti, već skuplja potpise da se osnuje saborsko istražno povjerenstvo. Istražno povjerenstvo da, opoziv vlade da, a prije nego što se bilo što od toga kaže kroz istražno povjerenstvo, pa čak i povjerenstvo za sukob interesa, o Karamarku ići na ovaj potez, rekao bih da je možda PR-ovski dobro, ali suštinski nevažno. Sve će opet biti u rukama Mosta. Imamo nekako vrijeme u kojima ćemo o tom moći razmišljati i vidjeti što su kolege sve napisali, dobiti između ostalog i odgovore u roku od 8 dana i nakon toga će Most moći donijeti svoju odluku. Ova situacija, možemo reći, od toga ne treba bježati, nije dobra, ali kad budemo čuli jednu i drugu stranu, Most će donijeti odluku. Apsolutno ću biti protiv opoziva gospodina Karamarka kao jednog od ključnih ljudi parlamentarne većine. Ja smatram da Karamarko nije u sukobu. O tome kad dođe vrijeme, ja uvijek će glasam moći, imam svoj stav, naravno kad dođe vrijeme o tome će se odlučiti i to je to. Najbitnije je zaštititi, ponavljam,
strateške tvrtke, kao što je INA, da ne budu utjecaj bilo čiji. O opozivu će se u Saboru glasovati u roku od 30 dana. Tina Kosergiljević, N1, Zagreb. A marketinška agencija Dreamija Ane Karamarko, koja se nalazi u središtu afere Konzultantica, prošlu godinu završila je odličnim rastom prihoda od gotovo 50%, iako nije povećala broj zaposlenih i rashode, otkriva T-Portal. Prihodi su joj skočili s 2,69 milijuna kuna u 2014. na preko 4 milijuna u 2015. godini. Nakon što je u dvije prethodne godine imala značajne gubitke, prošlu je godinu završila u plusu od pola milijuna kuna. Ipak Dreamija duguje državi 265 tisuća kuna poreza i doprinosa. Podsjećamo, desetak dana nakon osnivanja tvrtke, Ana Karamarko potpisala je ugovor s lobistom MOL-a Josipom Petrovićem. Osim što je danas pred kamerama poricao da je u sukobu interesa, Karamarko se za promjenu angažirao i u Saboru. Nakon što tri protekla tjedna nije bilo kvoruma pa je postalo upitno ima li ova vlada uopće većinu u parlamentu, predsjednik HDZ-a danas se osobno potrudio da svaki njegov zastupnik dođe na posao. U Saboru kvoruma napokon ima, no zato bivši predsjednik Stjepan Mesić ured više nema. Tri tjedna nije se mogao izglasati zakon i na veliko se razglabalo o krizi vlasti. No uz afere HDZ-u i Tomislavu Karamarku trenutačno najmanje treba i loša reputacija zbog nemarnosti saborskih zastupnika. To su ljudi, profesionalci koji moraju sjediti u Saboru, koji moraju biti ovdje. Ovo se više neće ponavljati. Ovo se više neće ponavljati, to je neodgovorno prema ljudima koji su glasali i birali ove ljude koji su danas u parlamentu. Iza zatvorenih vrata sa zastupnicima održao je sastanak. I sam kaže malo življi, pa je priznao i da razmišlja o kaznama za neodgovorne zastupnike. Razgovarat ćemo čak i o tom momentumu da ako se dogodi ovako nešto, da se kažnjava. To postoji čak vani praksa u nekim parlamentima, da se ljudi kažnjavaju. Je li plodom urodila prijetnja, naređenje o dolasku ili su zastupnici postali svjesni odgovornosti, teško je reći. Nažalost, bilo je potrebno evo nekoliko puta bez tog kvoruma i bez glasovanja da neki shvate o čemu se radi i uvjeren sam da toga više neće biti. Saborske klupe odavno nisu bile toliko popunjene. Pojavila se i Sandra Perković, ta 76. ruka koja je proteklih tjedana nedostajala za kvorum. No već na početku, umjesto glasanja, zahtjevi za stankama. Poštovani predsjedniče Sabora, tražimo stanku u ime kluba. Tražim stanku od 10 minuta. Tražim stanku od 10 minuta. Tražimo stanku od 10 minuta. Vladajući su se našli prozvani. Tražim stanku da oko ovog dopunskog zdravstvenog osiguranja i da objasnim da se s ovim strankama neće razbiti kvorum. I nije se razbio. Pokazali su nakon tri tjedna da u Saboru većina postoji. Oporba tvrdi, nismo iznenađeni. Nakon onolike blamaže u zadnjih nekoliko puta, ovaj put su stvarno morali dovući ljude i očekivano je da će to napraviti, jel tako? Pa ljudi moji, ako četiri puta vladajući ne mogu sazvati kvorum, onda o čemu govorimo? Bilo je za očekivati da će ih dovući u invalidskim kolicima ili bilo šta. To govori da, zamislite vi, nakon 7 mjeseci vam je upitan kvorum, onda vam je upitan svašta. Ako smo došli do toga da se veselimo kada imamo kvorum u Saboru, stvarno nema smisla raditi ozbiljan posao. Ozbiljan posao u vladi zahtjeva kontinuirani i kvorum Sabora i kvorum vlade. Svjestan je toga i prvi čovjek HDZ-a. Možemo mi u vladi raditi što hoćemo, donositi bilo kakve reformske mjere, ako ovdje ne funkcionira, ali vjerujte, danas će sigurno funkcionirati. A funkcionira li većina u Saboru ili ovo glasanje bilo iznimka, testirat će se ponovno u petak. Ivana Franić, N1, Zagreb. I dok je Karamarko imao razloga za stres, za premijera Oreškovića ovo je bio dobar dan. Iz Europske komisije stigla je povoljna ocjena vladinog paketa reformi, a uz pohvalu komisija je poslala i 5 preporuka. Nikolina Zavišić. I evo, odmah ću početi. Mislim, danas je vrlo dobar dan. Između Zagreba i Brisela vlada bračni sklad. Europska komisija pozitivno je ocijenila vladin nacionalni plan reformi. Hrvatskoj ne prijete korektivne mjere. Do jučer se pričalo da nemamo reforme i ovakvi su bili naslovi. Možete pročitati da ne vidi se reforme, ovaj mlak reformski paket i tako dalje. A danas smo dobili evo podršku opet i Europska komisija su sami rekli da ovaj plan čak je ambiciozan plan. To je dobar plan, pa to je prepisan naš plan. Reforms, na engleskom, ne? Reforms. Za neke su i preambiciozne. Ova vlada se ponaša kao čisti, ja bih rekao, izvršitelj naloga Brisela. Za već iduću godinu
praktički traži se od nas dodatna fiskalna prilagodba, a to je u skladu i sa našim planom i programom koji smo već i prezentirali. Značajan napredak postignut je u vezi stečajnog postupka u poslovanju, tako da oko toga nemamo preporuke. Napredak u drugim područjima je ograničen, uključujući fiskalnu konsolidaciju, upravljanje javnim dugom, mirovinski sustav, javnu upravu, socijalna prava. Europska komisija traži od vlade započinjanje uvođenja poreza na nekretnine koji je Kuščević najavljivao za početak 2018. već krajem ove godine. Mi ćemo poštivati rokove. Najvažnije je registrirati, evidentirati sve nekretnine kako bi se sutra moglo, ukoliko se uvede taj porez, kako bi se mogao on razrezati na jedan pravidan, pošten način. Treba gledati kontekst. Ponavljam još jedanput, Hrvati za razliku od nekih drugih naroda s područja Europe, a mogu bih reći većine, nisu štedili u dionicama, dijamantima, zlatu. Hrvati tradicionalno štede u nekretninama. U svojim preporukama Brisel očekuje da vlada do kraja godine usvoji mjere za obeshrabrivanje ranog umirovljenja. A što se tiče ove mjere, ona je vrlo lako provediva. Neka ova vlada ne dira ništa u mirovinskom sustavu koji je uravnotežen. Ako bilo što diraju, bit će stampedo, bit će kao i 2010. više od 21.000 novih prijevremenih umirovljenika. Smanjenje mehanizama socijalne pomoći je također na popisu koji je poslan u Zagreb. Znači, oni koji dobivaju socijalnu pomoć, ukoliko im je potrebna, dobivat će i dalje, ali će se raspoređivati ravnomjerno da ne bude preklapanja raznih naknada. Sve to skupa su ti kao, evo, mogu reći, imam pun kuće Lego, igračke doma, tako da to su kao legiće. Trebaš kocku po kocku početi poslagati, tako da se gradi nešto na kraju. Ajmo svi! Sve se može! Sve se može! No treba će još dosta sloge koja sad nije posebno vidljiva da se provede i ono što Europa traži od nas. Nikolina Zavišić, N1 Zagreb. Izgleda da građani koji su obavili konverziju kredita u švicarcima ne trebaju biti zabrinuti. Zakon ostaje na snazi. Ministar financija Zdravko Marić komentirao je naime kritiku europskog povjerenika za financije Jonathana Hilla, koji je rekao da hrvatska vlada treba pronaći rješenje kako bi ublažila gubitke banaka zbog provedbe tog zakona. Europska komisija navodno ne isključuje mogućnost da Hrvatsku prijavi sudu Europske unije zbog kršenja europske pravne stečevine u ovom slučaju. Dakle, konverzija kredita indeksiranih ili denominiranih u švicarskim francima je gotovo u potpunosti provedena. Sjećate se brojke od 94% i praktički tu nema mogućnosti nekakvog velikog povratka natrag i nekakve primjene i promjene zakonskih propisa. Moram reći ono što smo već puno puta spominjali, kao stav naš Vlade Republike Hrvatske, dakle u ovom trenutku unatoč svim tim razno raznim vrstama spekulacija koje se vode u javnom prostoru, a mi u ovom trenutku i dalje ponavljam da nemamo nikakvih saznanja o bilo kakvim pokrenutim procesima sudske vrste i sudske prirode na međunarodnim i pred međunarodnim sudovima i arbitražama. A što se tiče samih aktivnosti i mjera koje mi radimo, to je u ovom trenutku teško komentirati. U nastavku dnevnika i ova priča. Hoće li se u Hrvatskoj kažnjavati oni koji pomognu strancima? Dobrom namjerom do 3000 eura kazne. U Saboru se jutros povela polemika oko invalidnina za djecu s Downovim sindromom, budući da su iste nekima ukinute. Oporba je upozorila da se bez kriterija opet udara po najugroženijima, dok vladajući objašnjavaju da je riječ o lošem zakonu koji je donijela bivša vlast. Dogodilo se to da invalidninu koju dodijeli Centar za socijalnu skrb u tom spomenutom iznosu za djecu s Downovim sindromom, koji je urođen i nije izlječiv, sada oduzima taj takozvani zavod za vještačenje. I o čemu se tu radi? Kako je moguće da jedno tijelo derogira odluke drugog tijela u istoj javnoj upravi? Na štetu djece i bez argumenata. Sljedeću reformu, eto nas, i odlučimo za djecu sa Downovim sindromom ukinuti onaj dodatak koji imaju, odnosno obvezu koju imaju. To nije reforma. To je nešto posve drugo. Ali šta može biti zajednički nazivnik svega toga? Zajednički nazivnik svega toga da vrlo olako
bez razmišljanja napadamo one koji su najugroženiji. Dakle, problem je u kadrovskoj ekipiranosti onih koji su to trebali odraditi. Dakle, koncept zakona o jedinstvenom tijelu vještačenja donesen od prošle vlade činio se dobrim, ali je razočarao u praksi i trenutno mi zbilja imamo 37 u ovom trenutku tisuća osoba, ne djece, trebali ste pročitati prave podatke, osoba koje čekaju na to rješenje i to je veliki problem jer nema dovoljno osoba koja to, specijalista, znači vještaka, koji to trebaju provesti. I pokušat ćemo to riješiti, da li izmjenom uredbe ili rješavanjem na koji način, tko zapravo djecu može vještačiti i gdje su napravljeni problemi. Oporba je kritizirala i planirano poskupljenje dopunskog zdravstvenog osiguranja, ali i općenito poteze ministra zdravlja. Istovremeno, privatni osiguravatelji nude police za 67 kuna, ne starijima od 65 godina, ili ako im nude, onda je ta cijena 150 kuna. Dakle, ljudi, šta mi to radimo? Mi razbijamo zdravo tkivo u hrvatskom zdravstvu koji jedino plaća račune, dakle ovo što sam rekao, jedino redovito plaća. Jer se radi o sustavu koji ima novac svaki mjesec, sa naših plaća ili uplate građana stižu svaki mjesec. Prema tome, to se uništava za što? Da bi profitirali privatnici. Bolnica Sisak, zaustavljena gradnja, bolnica Bjelovar, zaustavljena gradnja, bolnica Pula, usporen projekt gradnje, bolnica Rijeka, upita nastavak svih započetih projekata. Sve su to projekti koje je evaluirala Europska unija, za koje je osigurana omotnica od 625 milijuna kuna koja sada stoji. Sa 31.12. hrvatsko zdravstvo je bilo dužno negdje oko dospjelih obveza, oko 2,5 milijarde kuna. Bivšo je čelništvo Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje i ministar su vratili bolnicama negdje oko 750 milijuna kuna, kao to su prenapuhani troškovi, a istovremeno sjećate se kad je bilo govora samo vi radite prekovremeno, vršite pretrage, ovo ono da se smanje liste čekovanja, sve će vam biti plaćeno. Postavlja se pitanje šta je sa tih 750 milijuna koji vise u zraku. Ko će njih platiti? Da li će liječnici koji su radili, koji su trošili materijal, koji su trošili sredstva da bi napravili taj posao, ko će njima to platiti? Gošća Dnevnika je zdravstvena analitičarka Nataša Škaričić, dobrodošli. Evo, kako ocjenjujete ovaj slučaj sa invalidninama za Downov sindrom? Upućuje li to na obrazac da, bez obzira tko je na vlasti, da se zakoni donose bez analize kakav će oni učinak imati na korisnike? Ne znam da li ovdje bio u pitanju zakon, ali u svakom slučaju radi se o jednoj mjeri iz serijala Selo gori, a baba se češlja. Mislim, to je mjera koja je očito napravljena tek tako da bi maltretirala jednu od najnemoćnijih skupina građana. Ja sam prilično uvjerena da od trenutka kad su mediji shvatili da postoji taj problem, da će se jednako tako reterirati. Samo naravno bio bi red da neko snosi posljedice za krive, ovako dramatično krive odluke koje se donose. Čuli ste gospodina Šukera, on opravdava planirano poskupljenje dopunskog osiguranja gubicima HZZO-a koji su nastali jer država nije podmirila svoje obveze. Zar se nije moglo drukčije podmiriti taj dug, a ne po leđima građana? Naravno da se moglo drugačije podmiriti taj dug, s obzirom na to da je država u doba HDZ-ovog Darka Milinovića, HDZ-ovog ministra zdravlja, dakle donijela takav zakon po kojemu se osobama koje su oslobožene od zbog imovinskog cenzusa od obaveze plaćanja dopunskog i plaćanja participacija ipak plaća to dopunsko. Dakle, to se prvenstveno trebalo riješiti tako da te osobe budu oslobođene i da ta polica dopunskog uopće ne postoji. Ako ta obaveza države još uvijek postoji, zakon se nije mijenjao, onda naravno da je država morala namiriti svoje obaveze, a ne, mislim, potpuno besmisleno poskupiti dopunsko osiguranje, što neće imati apsolutno nikakve reperkusije po sustavu. Ja? Treba jednu apsurdnu mjeru ukinuti, ja? To hoću reći. Oporba strahuje da se ide posve na privatizaciju zdravstva, možda ne odjednom, ali korak po korak. Vidite li vi takvom politiku ministra Nakića? Apsolutno, samo mislim oporba je zadnja koja bi o tome trebala govoriti.
budući da su to bile intencije i SDP-ovog ministra zdravlja Siniše Varge. Apsolutno da, ovo se ja sam dosta puta komentirala, da su predložene reformske mjere ministra Nakića apsolutno idu u pravcu komercijalizacije velikog dijela zdravstvenih usluga. Ono što je veliki, posebno velik problem u svemu tome da se ti zakoni se donose na jedan protuzakonit i protudemokratski način. Ja mislim da će to se skupa, vidjet ćemo da li će to biti uopće moguće provesti u djelu. Po meni ne. Po meni su se toliko prekršile demokratske i zakonske procedure da ja mislim da će ta stvar biti odgođena na jedno vrijeme. A kako ocjenjujete ovo odustajanje od projekata poput bolnice u Bjelovaru i Sisku, iako su bile planirane uz pomoć europskih fondova? Pa ja ću vam reći ovako. Dakle, mi smo, kada bi mi izbrali kolike stotine milijuna kuna su bačene u projekte takozvanih zdravstvenih reformi, reorganizacija bolnica, dogradnje infrastrukture i tako dalje, ja mislim da bi to bila jedna pozamašna svota i da bi se radilo bi se o pričama zbog koje bi neko trebao završiti u zatvoru. Dakle, ako je neko u ovom slučaju, kao i u slučaju recimo master plana hrvatskih bolnica, nekih drugih projekata vezani za reformu zdravstva, ako je neko nešto napravio, uložio neke novce, a poslije toga je to poništeno i ti novci su, dakle, novci poreznih obveznika su bačeni, onda bi neko za to trebao odgovarati. I mislim, to je praksa o kojoj bi trebali početi razmišljati. Željeli ste istražiti poslovanje sadašnjeg ministra Nakića dok je bio ravnatelj opće bolnice Zadar, zatražili ste izvješće o nadzoru od HZZO-a. Međutim, usprkos rješenju povjerenice za informiranje koja je to proglasila, dakle, javno. Uvažila je moju žalbu. HZZO vam odbija to dati na uvid. Da, i oni će pokrenuti upravni spor u ovom slučaju. Samo kako to objašnjavate da odbijaju rješenje povjerenice za informiranje? Ja to objašnjam na dva načina. Prvo, poslovanje bolnica je proglašeno poslovnom tajnom odavno i to je praksa koja se naprosto ne može razbiti. Mislim, trebalo je se puno više ljudi angažirati na tome da se s time prestane. To je jedna stvar. Druga stvar, institucija povjerenika za informiranje se potpuno ignorira. Njihova rješenja se potpuno zanemaruju i to je, kažem, to je nešto oko čega bi naprosto više ljudi trebalo pokazati interes da se ta praksa zaustavi. Poslovanje štite li bolnica, oni u ovom slučaju ministra? Apsolutno. Ne samo ministra, nego štite uopće, kako bih rekla, poslovanje bolnica ne može biti poslovna tajna zato što poslovanje bolnica mora biti transparentno do u lipu. Bez toga mi ne možemo znati na koji način se troše naši novci u zdravstvu, a bez toga se ne može niti govoriti o reformama zdravstva. Jer moramo znati šta imamo da bi govorili što je to što treba mijenjati. Gospođo Škaričić, hvala na gostovanju u Dnevniku N1. Susretom s iranskim predsjednikom Hasanom Rohanijem, hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović nastavila je trodnevni posjet Iranu. Posjet je ne samo politički, nego i gospodarski, jer je u predsjedničinoj delegaciji 70-ak hrvatskih tvrtki poput INE i Končara, ali i AD Plastika kojeg predstavlja njezin suprug Jakov Kitarović. Gospodarska suradnja Hrvatske i Irana zbog višegodišnjih sankcija toj zemlji svedena je na svega 4 milijuna eura godišnje, a sada je cilj i jednoj i drugoj strani da se poveća. Svojim geostrateškim položajem Hrvatska može biti strateška točka za robe iz Irana za prostor središnje i zapadne Europe, poručila je predsjednica. Hrvatska bi uskoro mogla dobiti novi zakon o strancima. Već sam njegov prijedlog naišao je na kritike oporbe i udruga za ljudska prava. Političarima smeta liberalizacija radnog tržišta, a udrugama kažnjavanje humanosti prema izbjeglicama. Ne samo da humanitarno pomaganje nije dekriminalizirano, već i sam pokušaj pomaganja unesen u prekršajne odredbe. Dakle, osim samog sadržaja, odnosno poruke koja se time šalje ne samo strancima i izbjeglicama, već i građanima i građankama Hrvatske, smatramo problematičnom i proceduru kojom se to dogodilo. Ponudite li tako strancu koji ima neregularan status smještaj ili ga negdje prevezete, prijeti vam zatvor ili novčana kazna veća od 20.000 kuna. No kako razlikovati humanitarno pomaganje od ozbiljnijih prekršaja? Humanitarno pomaganje je ono koje nema za cilj nikakvu materijalnu i financijsku dobit, da je to koje se radi isključivo da bi se spasio nečiji život, integritet. Dakle, da je jasno to da li vi nekom strancu kupite ručak zato što je gladan ili mu omogućite da prespava negdje zato što je vani na hladnom, a drugo je kada vi to radite organizirano za novac. Na ovaj način kritiziraju udruge, pred zakonom ste jednako krivi ako pomognete gladnome ili ako ga krijumčarite preko granice.
To je jedno radikalno tumačenje zakona koji bi se moglo naravno i provesti ako bi zakon ostao takav. Nadam se da će te čarobne riječi humanitarna pomoć djelovat i na humanost vlade u pogledu ovog zakona. Bez obzira na direktive Europske unije, oporbi se ne sviđa ni mogućnost da se liberalizira tržište radne snage. Drugim riječima, da se stranci lakše i brže zapošljavaju. Ali, gle čuda, vlada je zaboravila transponirati onaj dio direktive koji govori o tome da treba sačuvati naše tržište rada, gdje ima velik broj nezaposlenih od ulaza stranih radnika. Zastupnici se boje da će Hrvatsku preplaviti jeftina strana radna snaga. Da li želimo takvu liberalizaciju zapošljavanja stranaca pored naših više od 300.000 nezaposlenih? Ili želimo imati osjećaj za mjeru? Od možda onoga što je prije bilo prezatvoreno, sad se u jednom trenutku potpuno otvaramo. Sudeći prema raspravi na odboru, barem jednako zanimljivo bit će i u sabornici. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Sve više uspješnih, novoosnovanih hrvatskih tvrtki koje gotovo paralelno otvaraju tvrtke u Americi, a neke tamo premještaju i svoja sjedišta. Američko veleposlanstvo u Zagrebu prezentiralo je neke od primjera takvih uspjeha. Trebamo li se bojati njihovog odlaska? Kad je objavljeno da Mate Rimac seli iz Hrvatske i otvara tvrtku preko Velike Bare, bila je to medijska bomba. Neki su ga odmah optužili za izdaju. No ipak se radilo o nečem drugom. Strani investitori ne žele imati posla s tvrtkom u nesigurnom pravnom okružju kao što je Hrvatsko, što ne znači da se i proizvodnja mora preseliti. Rimac za sad fizički ostaje u Hrvatskoj, no sve više start-upova, mladih hrvatskih IT kompanija koji nude globalne proizvode i već su ostvarile početne uspjehe svojim tvrtkama s druge strane Atlantika. Pa to je normalan način poslovanja, jer mi imamo sad sjedište dalje u Hrvatskoj, samo smo otvorili predstavništvo ili tvrtku u Americi. To je bilo nužno da bismo stvarili neke veze s klijentima gore, da bismo dobili neke ugovore, da bismo počeli zapošljavati naše ljude gore i zapošljavati Amerikance u tu firmu, i dalje je hrvatska firma vlasnik, tako da se zapravo u većini slučajeva uopće ne radi ni o kakvom bijegu ili nečemu tako, već jednostavno poslovnoj potrebi razvoja biznisa. Mi zapravo radimo globalni biznis i onda smo stavili sjedište tvrtke u zemlju koja je najotvorenija za globalni biznis. Nama je samo 40% kupaca u Americi, tako da nama sama Amerika i nije najvažnija, američko tržište je važno, ali nije onaj krajnji cilj. Znači, jednostavno lakši pristup tržištima cijelog svijeta. I nema straha od birokracije, jedino što zapravo trebate jest dobar proizvod i početni kapital. Neke operativne stvari poput otvaranja tvrtke, otvaranja bankovnog računa, računovodstvo, porezna, to je tamo toliko jednostavno da nemamo biti o čemu pričati. Stvari se bavljaju rok od jednog dana, stvari samo procedure koje treba proći i ja se evo doslovno više ne sjećam koliko je to jednostavno bilo. Zagrebačku prezentaciju programa Select USA, odnosno onoga što Amerika nudi, na nizu panela priredilo je američko veleposlanstvo. Žele li nam odvući sve što valja? SAD je ogromno tržište gdje ima jako puno izvora financiranja, jako puno potencijalnih klijenata, dok u Hrvatskoj imamo puno vrhunskih stručnjaka, IT programera koji vole živjeti u Hrvatskoj, vole ovdje raditi, ali je puno zgodnije ako izvori financiranja, ako klijenti dolaze negdje izvana, zato što je naprosto to globalno tržište gdje se sve skupa povezuje. Je to nešto što investitori ozbiljno računaju da je doista nužno? Apsolutno. Ali ako bismo tražili neku jaču investiciju, ako bismo tražili možda nekakav dodatni veći američki kapital, ja sam prilično siguran da bi jedan od uvjeta bio da ono naše poslovanje bude temeljeno u Americi. Bilo kako bilo, otvaranje radnih mjesta u inozemstvu u budućnosti će možda biti i način da se otvore ili sačuvaju radna mjesta u domovini. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Prosvjed francuskih policajaca i protuprosvjed rezultirali su zapaljenim policijskim vozilom u kojem su se nalazili ljudi, no evakuirani su bez ozljeda. Na taj potez francuski huligani odlučili su se zbog zabrane prosvjedovanja i policijske brutalnosti koja se događa posljednja dva mjeseca, koliko traju marševi protiv novog zakona o radu. Francuski policajci pak marširali su zbog učestalih napada prosvjednika na snage reda. Cilj izmjena radnog zakona je ublažiti propise kako bi se smanjila nezaposlenost koja pogađa 10% Francuza. No kritičari ističu da zakon previše ide na ruku poslodavcima i da bi mogao povećati nesigurnost radnika. Predsjednik Hollande jučer je poručio da od zakona ne odustaje. Od početka prosvjednog pokreta uhićeno je više od 1000 demonstranata, a 350 policajaca je ozlijeđeno.
Denoncer les violences policières en règle générale. Okupili smo se ovdje kako bi osudili nasilje nad policijom. Okolnosti su zbog prošlomjesečnih demonstracija osjetljive. Comme vous pouvez le voir, danas vidite snage sigurnosti kako preuzimaju trg. Oni žele trg, a on je za sve. On pripada nama, Parižanima. Britanska kraljica Elizabeta II. Tradicionalno je otvorila parlament i na raskošnoj ceremoniji, koja datira iz 1536. godine, održala govor u kojem je najavila više od 20 novih zakona vlade premijera Davida Camerona. Među ostalim najavila je reformu zatvorskog sustava, socijalne zaštite, izmjene zakona o posvojenju i borbi protiv ekstremizma. No njezin je govor, kažu kritičari, ostao u sjeni skorašnjeg referenduma o mogućem izlasku Velike Britanije iz Europske unije, koji će se održati 23. lipnja. My lords and members of the House of Commons. Lordovi, članovi Donjeg doma, moja će vlada iskoristiti priliku za jačanje gospodarstva kako bi osigurali sigurnost zaposlenih, povećali životne šanse najugroženijih i ojačali nacionalnu obranu. Zakonima će se spriječiti terorizam, uhvatiti u koštac s ekstremizmom u svim njegovim oblicima i promovirati integracija zajednice. Američki republikanski kandidat Donald Trump ne prestaje iznenađivati javnost. Rekao je da se želi susreti sa sjevernokorejskim vođom Kim Jong-unom kako bi s njim razgovarao o nuklearnom programu. Kandidatkinja za demokratsku nominaciju Hillary Clinton na to je kazala da Trump ima bizarnu fascinaciju stranim moćnicima te da njegova vanjska politika nema nikakvoga smisla. U Njujorku je dodijeljena nagrada za književnost Pena. Autorica svjetskog bestsellera i priče o čarobnjaku Harryu Potteru, J.K. Rowling, dobitnica je književne nagrade za 2016. Na svečanom uručenju glumica Sarah Jessica Parker kazala je kako je ova spisateljica zauvijek promijenila dječju književnost. J.K. Rowling u govoru zahvale osvrnula se na društveno pitanje o toleranciji i pravu na slobodu. Za primjer je uzela upravo američkog predsjedničkog kandidata Trumpa. U Velikoj Britaniji protiv njega je naime čak pola milijuna građana potpisalo peticiju s ciljem da mu se zabrani ulazak u zemlju. U tome dobitnica nagrade Pena vidi opasnost od ugrožavanja civilizacijskih stečenih sloboda. Now, I find... Ne mogu naći gotovo ništa što je gospodin Trump izjavio, a da nije za osudu. Smatram ga uvredljivim i osobom koja omalovažava. Ali on ima moju punu podršku kada je posrijedi pravo da dođe u moju zemlju i bude uvredljiv i ondje. Došli smo i do vremenske prognoze. Slijede li napokon sunčani dani, zna Dorijan Ribarić. Dobro večer. Nakon dana u kojem je prevladavao utjecaj anticiklone s juga kontinenta, uz koju je u našim krajevima bilo dosta sunčana vremena. No kako to ovog svibnja biva, sa sjeverozapada će nam se već sutra približiti nova dolina i novi frontalni poremećaj. A u takvim okolnostima tijekom iduće noći još uglavnom suho i pretežno vedro u većem dijelu zemlje. Sve će mnogobrojniji biti oblaci na sjevernom Jadranu, gdje je ujutro i tijekom prije podneva na širem riječkom području moguća povremena kiša. Dan ćemo započinjati barem dijelom sunčano, ali uz sve više oblaka poslije podne povremeno će biti kiše i lokalnih pljuskova praćenih grmljavinom, češćih na Jadranu i u krajevima uz njega. Osobito navečer kada će u Dalmaciji i Hercegovini biti i obilnih oborina, moguće i tuče. Što se vjetra tiče, u kontinentalnim predjelima uglavnom slab jugozapadni. Na Jadranu će jugo ojačati na umjereno do jako, u večernjim satima na sjevernom dijelu i okretati na buru. Najniže temperature iduće noći slične ili malo više nego noćas, prije svega u sjevernoj unutrašnjosti. Biće uglavnom između 6 i 10 stupnjeva, na moru od 12 do 16. Najviše dnevne temperature većinom oko ili malo više od 20, niže većinom u gorju i ponegdje na oblačnijem sjevernom Jadranu. Povremene kiše i pljuskova praćenje grmljavinom će biti i tijekom petka, glavnina kojih će pasti u noći i u prvom dijelu dana, kada na većem dijelu srednjeg i južnog Jadrana to može biti i u obilnim količinama u razmjerno kratkom vremenu. Nestabilno će biti i u ostalim predjelima, ali uz manje količine oborina, a ponegdje će na sjeveru one i potpuno izostajati. Za vikend ipak smirivanje, kišonosni oblaci će uglavnom napustiti naše krajeve, pa će već od prije podneva biti suho uz više sunca. Uz to će temperature, kako jutarnje, tako i one dnevne, još malo porasti, a to će se posebno osjetiti u nedjelju kada će posvuda prevladavati pretežno sunčano vrijeme. Toliko, ugodan vam nastavak večeri.
Bilo je to sve u ovom dnevniku N1. Vijesti nastavite pratiti na našem portalu N1 Info, a dnevniku u 22 priprema Petar Štefanić. Hvala na pozornosti. Ugodna večer.